Općina Kakanj je u saradnji sa međunarodnom organizacijom Caritas realizovala nekoliko projekata iz oblasti poljoprivrede, a sve s ciljem da se podstakne poljoprivredna proizvodnja. Tako je na području općine realizovan projekat nabavke 30 plastenika površine 100 metara kvadratnih za isto toliko korisnika. Prvi projekat je nabavka plastenika, a vrijednost ovoga projekta je 84.000 konvertibilnih maraka i sufinansirali su općina Kakanj sa 50%, Caritas sa 40% i krajnji korisnici sa 10%. Jedna od korisnica projekta je i Naida Šehagić iz kakanjskog naselja Zgošća. Iako visoko obrazovana, ova mlada žena nije uspjela zaposliti se u struci. To je nije obeshrabrilo te se odlučila baviti poljoprivredom i svojim primjerom pokazati da mlade osobe mogu raditi i izboriti se za sebe i svoju porodicu. Pored plasteničke proizvodnje, Naida se bavi i pčelarstvom te uzgojem peradi. Jaja u raznim bojama, pored toga što su organska i zdrava, upravo zbog boje, atrakcija su za njene kupce. Trenutno sam zasijala zelje, mladi luk i planiram još salatu posijat, tako da bi imala to da dignem proljeće. Osim toga se bavim još kukama, proizvodnjom domaćih jaja. U ponudi imam još osim standardnih jaja i zelena i plava jaja. To su jaja koja su pogodna za ljude na bazi dijetalne ishrane, za djecu i starije osobe koji u suštini ne bi smjeli da jedu, koji imaju problem sa povećanim nivom holesterola lošeg u krvi i samim tim su zato pogodna, a i inače su skroz eko jaja, odnosno na bazi biološke ishrane. Osim toga se bavim sa mužem, u stvari mladi sam pčelar. Od prošle godine krenuli smo sa 3 košnice, sad smo na 8. I nezaposleni Emir Mašić iz Brnja korisnik je ovog projekta, koji će mu, kako je kazao, pomoći i olakšati svakodnevnicu. Cilj mu je u narednom periodu zasijati sezonske kulture, a sve što proizvede, pored prodaje, koristit će i za svoje lične potrebe, te će i na taj način ovaj projekat opravdati svoju svrhu. Pa hoće, ako Bog da odmah, evo sad, nedavno su oni postavili ta njihova firma je postavila plastenik. Odmah ćemo, ako Bog da sad da posijemo u jesenju sjetvu, uglavnom ide špinat, luk, zelje, a na proljeće, ako Bog da, planiramo opet dalje krastavice, paprike, paradajz, eto šta bude. I porodica Ibranović iz naselja Hrasnički put zadovoljna je realizacijom ovog projekta i plastenikom koji su dobili obzirom da su i korisnica projekta Elhama, kao i njen muž, nezaposleni. Dobitnica sam ovog plastenika, opština što nam je dodijelila. Trenutno sam posijala špinat, luk i salatu. Znači će naravno, nastavit ćemo da organski to sebi radi djeci, čisto radi nas. Sad, da li ću moći prodat nekom nešto sa strane, bit će još bolje, ako ne, imamo za sebe. Općina Kakanj kroz razne podsticaje pomaže kakanjske poljoprivrednike, ali istovremeno podstiče mlade i nezaposlene osobe da se krenu baviti poljoprivrednom proizvodnjom. Realizacija ovog projekta, odnosno nabavka plastenika za 30 korisnika, ima višestruki značaj, jer pored koristi koju će imati krajnji korisnici projekta, vrijedno je spomenuti i to da će se plastenička proizvodnja na području općine Kakanj povećati za oko 3.000 kvadratnih metara, a sama proizvodnja povrća u zatvorenom prostoru povećat će se za oko 60 tona.